Financijska agencija i Centar umjetne inteligencije Libik potpisuju sporazum o poslovnoj suradnji u procesu dvosmjernog transfera znanja i tehnologija, nastavnom procesu te procesu integracije polaznika AI Centra Libik na tržište rada. Hrvatski zavod za zapošljavanje i Centar umjetne inteligencije Libik potpisuju ugovor o osposobljavanju na radu pete generacije polaznika za programera, programer umjetne inteligencije. Došao sam ovdje danas reći da je grad Libik primjer kad se hoće, kako se može. Sačuvati tradiciju, obnoviti u domovinskom ratu što je porušeno, čuvat svoje iskonske vrijednosti, njegovat svoje simbole poput lječilišta ili picanca, a s druge strane odgovoriti na sve izazove novog doba. Kako mladim ljudima koji možda ne trebaju usluge specijalne bolnice, možda nisu baš zaljubljenici u lipicance, kako mogući nešto novo, kvalitetno, od čega će sutra pristojno živjeti i ono što je još važnije, na temelju znanja koji ste dobili ovdje u Lipiku, stvarati neke nove vrijednosti, neka nova dobra, sebi omogućiti puno kvalitetniju egzistenciju i pokazati da se u jednoj maloj slavonskoj sredini, koja prije svega 3 godine nije ni razmišljala što je umjetna inteligencija, postati centar umjetne inteligencije, ma ne Požeško-slavonske županije, nego čitave Hrvatske. To zaista govorim iz svojih onih najdubljih uvjerenja, jer kao susjed Lipiku i Požeško-slavonskoj županiji mi je bilo fascinantno, mi, koliko bi 20 km dalje, razvijali gaming. Vi, Dejan i ekipa se odlučili razvijati umjetnu inteligenciju. I gledaj ti čuda, dođe dvoje prijatelja, jedan u Lipik, jedan u Novsku iz Dubrovnika. Ovdje 6 mjeseci pronaći smještaj, iskoristiti mogućnosti koje nudi Hrvatski zavod za zapošljavanje kroz mjeru obrazovanja za koju se itekako borio naš ravnatelj uprave za tržište rada u Ministarstvu rada, Luka Čirko, domaći ovdje čovjek koji je rekao da je upravo ova mjera jedna od najboljih mjera aktivne politike zapošljavanja, gdje se u malim sredinama, u puno kvalitetnijem društvenom ozračju, može učiniti puno i po pitanju edukacije u novim tehnologijama i onda to vratiti društvu i onoj zajednici koja vam nije bila svojstvena jer ste došli iz svih dijelova Hrvatske i kroz mjeru samozapošljavanja podići jedno malo slavonsko mjesto u nešto što je nacionalno prepoznatljivo. E to je taj Matija peti razlog zbog kojega sam i danas došao u Lipik da još jedanput petoj generaciji, ovi dvoje iz Dubrovnika su se sretali negdje tamo u trećoj, kažemo jasnu poruku, vi ste primjer i nama poticaj da ovakvim tempom nastavimo i dalje. I kad uzmete samo ovdje u neposrednom okruženju, Lipik razvija umjetnu inteligenciju, Daruvar robotiku, Novska gaming, Petrinja je iskoristila također u mjeru Hrvatskog zavoda za zapošljavanje da pokrene dodatna zanimanja i prekvalifikacije za tehnologiju dronova. To su sve manji hrvatski gradovi koji nisu čekali manu s nebesa koji je zadnji put pala prije jedno 3000 godina, nego su iskoristili sve mjere i aktivnosti koje nudi vlada, grad, županija i pokrenuli nešto zbog čega smo mi svi i kako i na vas, kako i na cijeli ovaj proces ponosno. E sad, kad već otvarate ovdje u Lipiku 15. Finin centar, onda moram reći isto nešto što me veseli. Fina nije samo naša financijska
agencija gdje dođete i te platite račune. Ima i ovdje nešto puno vrijednije što možda prosječan hrvatski građanin ne vidi, ne zna, ne čuje. Zapravo pružaju nam informatičku i drugu tehnološku podršku u razvijanju softvera koje koristi cijela hrvatska vlada, a samim time sva, dakle, ministarstva. Ne bi bilo ni jednog projekta financiranog iz Europske unije da nije softvera koji je razvila FINA e-fondovi. E onda znate šta vam se tu događa. Onda neke stvari malo kasne. Onda ja nazovem predsjednika uprave FINA, onda on meni kaže, čovječe, nemam stručnjaka, ne mogu završiti nešto na vrijeme. I sad ja se razmišljam, 15 centar diljem Hrvatske. Stručnjaci za umjetnu inteligenciju, sve ljudi od struke, tražene, više argument da nemaš ljudi i da FINA ne može isporučiti obećano vrijeme, ne prihvaćam vis-a-vis Lipika i ovog sjajnog projekta na kojem svima čestitam, a vama, naravno, peta generacija, poziv da prenesete glas o Lipiku u ovim edukacijama, kako bi za vas ovdje mogla stasati šesta, pa onda redom svaka druga generacija. Živimo! Hvala vam svima. Poštovani ministre, županice, gradonačelnice, cijenjeni uvaženi gosti, dragi studenti. Evo, ja vas u ime svih FINA-inih radnika, u ime FINA i svoje osobno, evo, pozdravljam. Drago mi je što sam ovdje, evo, što se jedna naša strateška inicijativa koja se desila prije 7 godina, kada smo donijeli odluku u FINA-i da decentraliziramo prvo vlastiti tehnološki razvoj, a onda iza toga poslovni, ovdje Lipiko dobija svoju 15%. Mi smo 7 godina odlučili da u suradnji sa akademskom zajednicom, tamo gdje god smo našli tehnološke fakultete i bolju istih, potpišemo sporazume i da vlastiti IT razvoj decentraliziramo, budući da FINA ima poslove na 170 lokacija u ovoj državi. Odlučili smo i iskoristiti potencijal koji imamo u tim zgradama, iskoristiti potencijal lokalne samouprave. Iz te suradnje akademske zajednice, jedinica lokalne uprave i samouprave, naših lokalnih, odnosno FINA-inih podružnica i poslovnica su nastali ovi razvojni centri. Evo, s ponosom mogu reći da 200 inženjera, dakle u IT razvoju, naš cijeli sektor IT ima 300 inženjera, 200 koji radi u IT razvoju, 100 ih se nalazi u ovim razvojnim centrima. Pola našeg razvoja se nalazi i van Zagreba. I posebno smo ponosni na to, zato što tehnologija koje vidite i kojima se koristite, na kojima su piše Power by FINA, su razvijeni upravo u ovakvim sredinama, u Osijeku, u Virovitici, u Splitu, sada u Rijeci, Požega sada je startalo. Dakle, mi smo u ovoj županiji otvaramo već drugi razvojni centar. Zahvaljujem se prije svega predstavnicima i akademske zajednice koji su nas ovdje podržali, koji su pokazali iznimnu agilnost, pojedini dekani i veleučilišni fakulteta, koji su prilagođavali kurikulume onome što je nastajalo i ono što je bila nekako naša potreba. Obično nas FINA doživljavaju kao šalter, transakciju, nešto što FINA radi više desetljeća. FINA je sada izrasla u tehnološku kompaniju i taj tehnološki razvoj naravno se zasniva na znanju i struci ljudi. Mi smo tako i posložili našu organizaciju koja to sve treba zabrati. Osnovali smo cijeli sektor digitalnog usluga, sektor informatike koji to prati, tu su samo direktori istih sektora, gospođa Andreja Kajtas i Marko Smičić, koji su ovdje samo da pokažu da FINA je spremna ovdje i razvijati usluge i proizvode i to plasirati svuda dalje. Mi smo na taj način pomogli svim jedinicama lokalne uprave i samouprave gdje smo došli. Jer svi znate sami da IT industrija, odnosno zaposlenici koji rade u istoj prednjače visinom plaća,
i interes je da svi ti ljudi ostanu ovdje i da ovdje razvijaju i svoju poslovnu karijeru, i svoj obiteljski život, zasnuju obitelj i pomognu lokalnu zajednicu. Ne mora se sve dešavati u glavnom gradu, da pače ove male sredine imaju svoj potencijal i na kraju krajeva ja dolazim iz jedne takve. Možemo mi malim sredinama napraviti toga puno, samo se moramo organizirati, moramo upreti i znati gdje idemo i kako ćemo to postići. Svi ovi naši razvojni centri, također studenti su tu pa se i njima obraćam, zapošljavaju nekakve ljudi. Mi smo u okviru našeg HR-a razvili cijeli jedan sustav stipendiranja i to radimo godinama. Imali smo godinama među najvišim stipendijama u Republici Hrvatskoj. Dajemo priliku svim studentima koji bilo da su naši stipendisti i bilo da kod nas dolaze na stručnu praksu, da uživo mogu raditi na pojedinim IT sustavima za bilo za banke, bilo za državu. Nešto što svi vidite, FINA je infrastruktura toga. FINA je infrastruktura financijske industrije, clearinga, svega što se prati, transakcija koje se vrte između banka. Na FINA-noj infrastrukturi NIAZ-a vam su i e-građan, i e-račun, i sadašnja je riznica, to se sve vrti na našu infrastrukturu. Sve je to neko razvio i neko napravio. Ove nove digitalne tehnologije nam omogućuju da radimo na istom projektu iz 7 različitih gradova. I ako je išta dobro iz ovih digitalnih tehnologija, je to što učestvujete s nekom ko studira, ne znam, u Lipiku, ko će studirati, ko studira u Virovitici, ko studira u Požegi, ko studira u Osijeku, Splitu, negdje, dakle on radi na nacionalnom projektu. Dakle, ne mi kao partner u ovu priču, zahvaljamo se tu i Liri i gradu Lipiku i Centru za umjetnu inteligenciju, što su nas prepoznali kao partnera, mi u ovo partnerstvo donosimo posao. Dakle, mi smo, evo i ministar je ovdje rekao, smo dobili ili od države ili smo s bankama ugovorili posao, taj posao neki ugovore, mi ga moramo napraviti. Nama je ideja da ga razvijemo i radimo u ovakvim sredinama. Da tu zapošljavamo ljude, da tu studenti dolaze na stručnu praksu da rade na konkretnom projektu, ne većem imaginom, na konkretnom, da dobiju pristojnu stipendiju, da od te stipendije pristojno studentski žive, da u okviru studentske prakse nešto i zarade, tako da ne moraju niko da ići od doma, mogu sve to dobiti tamo gdje studiraju i rade. Evo, na kraju ja se u ime FINA-e, naših radnika, menadžmenta, svoje osobno zahvaljujem što ste nas prepoznali za partnera. Evo, osim da sam bio inicijator ovih razvojnih centara, evo, drago mi je da je ovo 15. Zahvaljujem svima. Hvala vam.